Dragi gledatelji, slušatelji, pratitelji podcasta, dobrodošli u još jednom povijesnom četvrt. Je li Isus postojao? Pitanje se može učiniti možda kao promašeno i kao takvo ono je u našoj civilizaciji prilično novo pitanje. Naime, u kontekstu rasprave o takozvanom povijesnom Isusu ono se pojavilo tek negdje u drugoj polovici 18. stoljeća. Može se reći da od ranoga kršćanstva čak i oštri kritičari vjerodostojnosti evanđelja i kršćanstva podrazumijevali su da je Isus bio povijesna osoba. Tako na neki način je ostalo unutar kršćanske tradicije, bilo na zapadu, bilo na istoku. Međutim, negdje krajem 18. stoljeća pojavili su se glasovi unutar te rasprave koji su počeli tvrditi da Isus fizički nije postojao kao osoba, nego da je plod neke vrste kombinacije mita, domišljenja ili nešto slično. Iako ta pozicija nikad nije zauzela središnje mjesto u niju kakvoj raspravi o e, ranome kršćanstvu, dakle, ili podrijetlu evanđelja, ona se na neki način ciklički javljala kroz povijest. Najprije u tom prosvjetiteljskom kontekstu, zatim ponovo u prvoj polovici 20. stoljeća i konačno čini se da je krajem 20. i početkom 21. stoljeća ponovo u određenim krugovima postala popularna. Uh, gdje možemo prepoznati postojanje ovakvih ideja? Uh, najprije treba reći da ideja ta radikalna ponekad se naziva miticističkom idejom, jer podrazumijeva dakle, ideju o tom da je slika Isusa sačuvanog u evanđeljima i u kršćanskoj predaju u stvari mit. Um, ona je u znanstvenom svijetu vrlo malo prisutna i može se reći da predstavlja neku vrstu rubne teorije. Dakle, u nekom kvantitativnom smislu gotovo i relevantna. Međutim, s druge strane, u popularnoj kulturi, osobito dakle u svijetu interneta i popularnih publikacija, ona je dobila popularnost početkom 21. stoljeća. Možda najbolji primjer za to je bio film Zeitgeist iz 2007. godine, dakle koji je uznemirio duhove uh, i u podlozi kojega barem onoga prvoga, je stajala ta ideja da je Isus i slika Isusu, neka vrsta uh, nekakve konstrukcije, mitologije, spoja nekakvih uh, svakakvih starih astroloških teorija, uh, egipatske religije, uh, grčkih um, nekakvih mitologija i slično. No, dakle, zanimljivo je da bez obzira na to što kažem u krugovima istraživača Novog Zavjeta, među egzegetima ili istraživačima ranog kršćanstva, gotovo da nema stručnjaka relevantnog u polju koji bi ovakvu teoriju prihvaćao, neka istraživanja konkretno jedno iz 2015. godine u Velikoj Britaniji, pokazali su da jedan ozbiljan dio populacije zaista ne vjeruje da je Isus bio povijesna osoba. Dakle, može se reći da je to na neki način katastrofa za uh, kršćansku vjeru i nemogućnost uh, dakle kršćana da održe barem to temeljno vjerovanje u društvo i isusove povisnosti. no istovremeno ona pokazuje neku vrstu eh, zabrinjavajućeg stupnja uh, neraspoznavanja između onoga realnoga, povijesnoga i mitološkoga dakle u dijelu te nekakve popularne historiografije. U tom smislu, evo, večera sa ovom prigodom prikazat ću tu takozvanu miticističku poziciju, njeno podrijetlo, neke od njenih temeljnih argumenata, pokazati neke koji su predstavnici te misli i upozoriti na probleme koji se u tom kontekstu pojavljuju. Nakon toga upozoriti ću na neke od tradicionalnih i istovremeno suvremenih odgovora koji se postavljaju protiv ove kritike, u svjetlu dakle interpretacije Evanđelja i ranokršćanskih tekstova i na kraju pokušati zaključiti dakle u čemu je zašto ovaj fenomen interesantan, u kojem smislu je dakle neobičan ili, ili problematičan. Dakle, evo kao što sam već rekao, ova pozicija da Isus nije postojao pojavila se u 18. stoljeću u prosvjetiteljskom kontekstu i možemo dakle korijene te miticističke teorije dakle, tražiti uh, u dijelima nekoliko francuskih autora koji su djelovali u vrijeme Francuske revolucije, konkretno Konstantin François Volnay, uh, dakle jedan od aktera revolucije, član Ustavotvorne skupštine, dakle u svojoj jednoj studiji iz 1791. godine, uh, ruševine i o meditazioni dakle o revolucijama dakle, i razvoju dakle, carstava. On je iznio tu ideju da Isus u stvari nije postojao, nego da su prvi kršćani na neki način smiješali neka vjerovanja dakle, već postojeća tada i oblikovali jednu mitsku sliku dakle, svojega učitelja. Jedan njegov suvremenik, Charles-François Dupuy, je u jednoj knjizi objavljenoj dakle, nekoliko godina kasnije, ogromnoj knjižurini od 2000 stranice, elaborirao ovu tezu i u kojem je utvrdio da je ključni utjecaj na rano kršćanstvo izvršila dakle, neka vrsta egipatske religije, predaja sačuvanih dakle, na Bliskome istoku i jednostavno evo, da je kršćanstvo na neki način od početaka fikcija, dakle da je lik Isusa u stvari nekakva mitska izmišljena pojava na koji su kasnije nalijepljeni nekakvi pseudopovijesni, podaci, dakle, sačuvani u evanđeljima. Ono što je interesantno da, da su se ove ideje u tim prosvjetiteljskim krugovima bile dosta proširile, tako da recimo znamo da su neki od očeva utemeljitelja SAD-a, kao na primjer recimo Thomas Jefferson ili Benjamin Franklin, se oduševili ovim idejama i čak znamo da je Thomas Jefferson preveo veći dio poglavlja, dakle, knjige ovoga Volnea, e, tako da evo recimo da u određenim krugovima ta ideja bila krajem 18. stoljeća stekla određenu popularnost. E, inače, kao što sem rekel, ta razprava odnosno ove pozicije miticističke pojavile su se u kontekstu te povijesne potrage za povijesnim isusom koja se obično um, smješta u rano 9. stoljeće počeci dakle te potrage gdje imamo inače među stručnjacima za novi zavjet i treba naglasiti uglavnom u krugovima uh, liberalnih protestantskih dakle egzegeta, uh, otvaranje niza vrlo radikalnih pitanja o naravi evanđelja dakle i u istovremeno isusovoj ulozi i mjestu u njima jedan od prvih autora u tom kontekstu koji se obično citira je David Friedrich Strauss koji je 1835. godine objavio dakle, knjigu Lebens Jezus ili dakle, Život Isusov gdje je u stvari utvrdio da su evanđelja mit, ali još nije išao tako daleko baš da bi utvrdio da Isus sigurno nije postojao. Slijedio ga je francuz Ernest Renan dakle, u svom poznatom Isusovom život, životu Isusovom iz 1863. godine koji je pak utvrdio da Isus bio običan čovjek, a da ovo ostalo sve što mu se pridodaje neka vrsta nekakvih mitoloških naslaga. Možda najradikalniji autor na ovome tragu bio je dakle njemački protestanski teolog Bruno Bauer koji je ustvrdio možda prvi među ozbiljnim autorima da Isus uopće nije postojao. Uh, treba reći dakle, da ova prva faza istraživanja povijesnog Isusa u tim liberalnim protestantskim krugovima obično se drži da je završila negdje početkom 20. stoljeća gdje je na neki način unutar rasprave kao da su se argumenti istrošili. Uh, druga faza toga istraživanja počela u ranom 20. stoljeću i obično se kao ključna osoba u tom kontekstu navodi dakle, uh, Rudolf Karl Bultmann, poznati teolog iz tog istog ambijenta, koji je primjenjujući tada nove metode u analizi evanđelja evanđelja, dakle takozvanu kritiku oblika, utvrdio u stvari također da su evanđelja tekstovi dakle, koji imaju određene poetske, mitološke dakle, elemente i na neki način je tražio da se izluči, razdvoji povijesni Isus od onoga Isusa, dakle, te teološke poruke. Zanimljivo da je on tu zauzao poziciju da zapravo ovaj povijesni Isus i ono što Evanđelja navodno donose kao povijesne podatke su manje važni da ih treba odbaciti i on je inzistirao na važnosti na neki način ove središnje poruke kako je on to zamišljao, dakle, radosne, radosne vijesti, kerigme, za koje on smatra da u nekim tragovima sačuva na ovim pseudopovijesnim izvještajima o Isusu. Dakle, još za njegovog života, ovaj proces demitologizacije, kako ga je Bultman zamišljao, su već počeli kritizirati njegovi učenici i jedan od najznačajnijih, dakle, Ernst uh, Kesselman uh, je, recimo, utvrdio već sredinom 20. stoljeća, ako se razdvoji povijesni Isus od, ajmo reći tako, teološkog Isusa ili Isusa ove teološke poruke, e, kako on kaže, proslavljeni gospodin i povijesni Isus, kršćanstvo postaje mit. Na neki način ovaj raskol u tom liberalnom protestanskom ambijentu dovoje do toga da su mnogi autori ili prionuli svojim interesom za da kažemo povijesnog Isusa ili za ovu teološku poruku. Prema mnogim proučavateljima ovoga fenomena, istraživanja takozvanog povijesnog Isusa, treća potraga za povijesnim Isusom započela je 80. godina 20. stoljeća i ona je dakle, kroz 80. i 90. godine angažirala čitav niz autora, no možemo evo tek u kratko reći koji su bili neki od rezultata te rasprave. Dakle, s jedne strane došlo je do učvršćivanja tradicionalnih pozicija i mnogi važni bibličari su se vratili na one izvorne pozicije, dakle, rano kršćanske, a to je da je nemoguće razdvojiti Isusa iz Nazareta kao povijesnu osobu od, da tako kažemo, teološkog sadržaja kojemu evanđelje pripisuju i uh, u tom smislu možemo reći da je veliki dio onih vrlo tradicionalnih pozicija sa novim argumentima i rezultatima novih istraživanja učvršćen. Međutim, s druge strane, niz pokreta unutar toga svijeta istraživanja, kao recimo čuveni Jesus seminar koji je bio aktivan od 1985. godine pa gotovo do danas ili niz sličnih, da tako kažemo, pokreta, su zauzeli poziciju radikalne dekonstrukcije i od onda možemo pratiti kako od 80. kroz 90. godine 20. stoljeća do danas autori izazivaju sve na neki način radikalnije skeptične pozicije gdje se najprije dovodilo u pitanje dio povijesnosti, da tako kažemo, Evanđelja, a onda s vremenom su neki autori zauzeli krajnje skeptične pozicije prema kojima je gotovo pa nemoguće reći što je Isus uopće držao, vjerovao ili naučavao. Evo sad da se vratim na ove uh, ekstremne pozicije dakle, miticista, dakle oni koji su eksplicitno tvrdili da Isus nije postojao. Uh, već sam rekao da je Bruno Bauer dakle, bio autor koji je od 40. godina 19. stoljeća objavio niz uh, dakle studija uh, u kojima je na neki način radikalizirao svoju izvornu skeptičnu poziciju i možemo reći ako tada nije imao sljedbenika, da je ostavio na neki način važnog traga gdje je do kraja 19. stoljeća njegove temeljne pozicije, a to je ono da je uh, Isus ustvari neka vrsta književnog iznašašća autora evanđelja, a kršćanstvo da je nastalo kao nekakav spoj određenih judaističkih vjerovanja sa rimskom stojičkom filozofijom u tom nekakvom loncu za kuhanje, dakle, prvog, drugog stoljeća. Uh, niz autora koji su oko 1900. godine pisali, interesantno je do sličnih zaključaka, međutim, među njima svakako je bio najznačajniji njemački filozof uh, Artus uh, Dres, uh, koji je u svojoj knjizi iz 1909. godine, Di Christus Mite, dakle, ili uh, Mito Kristu, uh, iznio potpuno radikalne pozicije, dakle, i zaoštrio raspravu uh, do te mjere da, dakle, tvrdio da apsolutno treba dekonstruirati, dakle, narativ o Isusu i da on jednostavno fizički nikako nije postojao, nego tek u stoljećima nakon a, nastanka evanđelja da se oblikovala u stvari ta slika. E, inače, kontekst u kojem je ova rasprava se vodila je vrlo interesantan. To je kontekst specifične krize u tom njemačkom, protestanskom dakle, i liberalnom dakle, a, teološkom ambijentu, gdje autori za koje se danas ponekad uzima da su bili a, nositelji nekakvog zdravoga razuma ili a, svjetla kritike, mora se utvrditi da su također imali a, svoje specifične teološke, da kažemo ideološke i političke agende uh, u čitavoj toj priči. Uh, može se reći da ova rasprava uh, s početka 20. stoljeća relativno brzo se u teološkim krugovima ili među egzegetima na neki način potrošila, ali iz tog ambijenta se prelila uh, u ambijent, da kažemo, aktivistički ili politički, jer su ove teze uh, o isusovu su nepostojanju sviđale dakle mnogim e, revolucionarima toga vremena i te ideje su bile vrlo popularne među brojnim lijevo usmjerenim dakle aktivistima međutim sviđale su se i mnogim budućim nacistima Dakle, ovaj Dreusova knjiga je strahovito važna i stoga što ju je čitao Lenin i koji je nakon što je pročitao ovu knjigu došao do zaključka da se može argumentirano tvrditi da Isus ne postoji, što je pak utjecalo na to da je u Sovjetskom savezu nakon pobjede dakle, komunističke revolucije službeno preuzeta kao nekakva učenje o tomu da Isus nije postojao, što je za posljedicu imalo da je kroz veliki dio 20. stoljeća niz pseudoznanstvenika ili nestručnika Dakle, zahvaljujući državnoj političkoj ideološkoj potpori ove ideje širio. E, to je ono, dakle, dolaze te ideje i gdje su ih eventualno naši gledatelji i slušatelji koji su išli u školu prije 80. godina mogli čuti gotovo svakodnevno. Međutim, treba reći da tijekom 20. stoljeća ove ideje su se potpuno potrošile i osim unutar komunističkog tog ideološkog diskursa, ideje ranih miticista su do kraja 20. stoljeća u znanstvenom ambijentu izgubile potpuno na vjerodostojnosti i popularnosti. Međutim, kao što sam već rekao, te ideje su se obnovile i ponovo se pojavile krajem 20. stoljeća i u to ne u ovome usko znanstvenom kontekstu među stručnjacima, nego kao neka vrsta rubnog stajališta na području novozavjetne egzegeze. Naime, statistički gledano može se utvrditi da je pozicija miticista koji tvrde da Isus nije postojao ni na koji način. U akademskim krugovima je zaista statistički, kao što sam rekao, već beznačajna. Međutim, zastupnici ove teorije dosta su glasni u ovom nekom javnom prostoru i u tom smislu zacijelo te ideje zavrijeđuju određenu pozornost danas te miticističke pozicije često zastupaju različiti agnostici ateisti um, i ovoga skeptici međutim kao što sam rekao dakle, pozicije nisu utemeljene u ozbiljnoj dakle, akademskoj raspravi i treba reći da je svega nekoliko osoba javno koje javno zastupaju ove pozicije uopće imaju dakle doktorat znanosti u humanističkim znanostima a svega dvoje ili troje se može reći da su barem u nekoj mjeri stručnjaci za, za novi zavjet. istovremeno dakle interesantno je možda e, prozopografski pogledati njihovu povijest tako da recimo Robert Price jedan od rijetkih koji zaista kvalificiran e, govoriti o ovim pitanjima sa dvostrukim doktoratom sa sveučilišta Drew je e, otpali kršćanin, što otvara jedno interesantno pitanje, dakle, na neki način zaleđa niza zastupatelja ove teorije, koji sami često kritiziraju, dakle, kršćane da zbog svojeg uvjerenja prihvaćaju, dakle, naivno sve ono što, dakle, tradicija je sačuvala. Međutim, treba reći da vrijedi i suprotno. Većina ljudi angažiranih na ovome polju su i sami poznati, dakle, aktivisti ateistički ili, dakle, nekog oblika antikršćanskog, dakle, djelovanja. E, I kao što sam već rekao, za širenje tih ideja nisu značajni toliko ovi dvojica, trojica stručnjaka koji zastupaju te pozicije, nego gotovo čitave horde, amatera i e, dakle, šarlatana kojim se ovi bave. Recimo možda najzgodniji primjer je poznati dvojac e, Timothy Freke i e, Peter Gandhi koji su sastavili dakle, dvije knjige krajem 90-ih, početkom 2000-ih dakle, e, na ovu temu koji se predstavljaju pogotovo i Tim Freke kao nekakav e, gnostički dakle, duhovni učitelj naravno čovjek koji je slobodan izlagati što god hoće, o čemu god hoće, ali činjenica da njegove povijesne vjerodajnice su zaista ništavne i teze koje dakle, iznosi u svojim knjigama i nastupima, dakle nemaju nikakvu znanstvenu težinu no što su ukratko te onda miticističke teze sažete najkraće rečeno odnose se na nekoliko sljedećih točaka prvo dakle ti miticisti polaze od toga da u najstarijim spisima novozavjetnim dakle to su Pavlova, pavlove dakle poslanice i druge poslanice nema ustvari biografskih podataka o isusovu životu Druga pozicija je da evanđelja nisu povijesno vjerodostojni dakle, zapisi, već neka vrsta izmišljenih dakle, povijesnih pripovijesti. Uh, treće što na ono čemu obično inzistiraju da ne postoje u stvari uh, živi sudionici, dakle, uh, očevici dakle, Isusova djelovanja i konačno na kraju da na neki način afirmativno tvrde da se Isusov lik može rekonstruirati iz dakle, niza dakle, mitoloških starijih tradicija. Uh, dakle, ovo nije sad prilika da, za opovrgavanje svih tih ideja, čini mi se sasvim evidentnim da a, spomen a, povijesnog isusa u e, poslanicama u najstarijem sloju dakle novozavjetnih tekstova uopće nije upitan i izgleda zaista neobično da ovakve pozicije autori zauzimaju što se tiče dakle, evanđelja i povijesnosti evanđelja, to je također velika tema za sebe. I kao što je Papa Benedikt u svojoj knjizi Isus iz Nazareta nedavno rekao o Ivanovu evanđelju, ako pod povijesnom vjerodostojnošću očekujemo nešto kao zapis notni, odnosno zvučni zapis, onda evanđelja to sigurno nisu. Međutim, s druge strane, ona po mnogo čemu dakle, zadovoljavaju čitav niz standardnih povijesnih kriterija da se mogu uzeti kao vjerodostojan, odnosno autentičan izvor, barem za neke segmente onoga o čemu govore. Uh, treći ovaj razlog koji iznose miticisti, o tome da ne postoji u stvari nekakvo vjerodostojno svjedočanstvo svjedoka, može se naravno postaviti pitanje ako uh, odbijemo uzeti evanđelje, dakle i tekstove novozavjetne i čitav niz svjedočanstava koji proizlaze iz, iz te tradicije, bilo usmene, bilo dakle, pisane predaje, uh, može se postaviti pitanje na koji način uopće zamišljamo da je u prvom ili drugom stoljeću neki promatač sa strane, uh, važan povjesničar ili nešto slično, mogao biti obavijen ili uh, biti upućen dakle, u ove podatke. Uh, odnosno uzbivanja oko Isusa kad znamo da je riječ uh, o događajima koji su isprve okupljali relativno mali krug, mali broj ljudi u jednoj, da kažemo, zabitoj rimskoj pokrajini i čini mi se da je taj argument da važnim povjesničari nisu ovo opisali uh, beznačajan. Istovremeno treba reći da već krajem prvoga i početkom drugog stoljeća uh, Isus se spominje i to kao povijesna osoba, kao netko smaknut od strane Poncija Pilata u vrijeme cara Tiberija, dakle, kod uh, rimskog uh, pisca Plinija, odnosno kod, kod Tacita, pardon, uh, i kod niza drugih autora, kod Plinija Mlađega imamo svjedočanstvo o prvim kršćanskim zajednicama i o njihovom vjerovanju koje također se temelji na, na uh, Isusovom dakle, životu. Uh, često se u raspravi po teže pitanje tome je li u među židovskim izvorima, dakle u Talmudu i drugim komentarima dakle, židovske predaje iz kasne antike, ima nešto Isusu. Međutim, osim što je Isusa čuvana neka svjedočanstva, treba reći da su ona znatno mlađa i kasnija od ovih prvih kršćanskih svjedočanstava i uvelike odražavaju u stvari kršćansko-židovsku polemiku i kao takvi u stvari ne mogu se uzimati u obzir i slika koju oni donose kao neko vjerodostojno vjerodostojno svjedočanstvo. naravno kao što sam rekao dakle, rasprava o evanđeljima i njihovoj povijesnosti i vremenu nastanka bi bila jedna e, priča za sebe međutim ukratko treba reći e, da evanđelja prema m, nekoj vrsti konsenzusa većine stručnjaka na tom polju bilo da su nastala desetljeće dva nakon Isusova života ili, kao što većina danas tih kritičkih dakle, istraživača pretpostavlja, 40-50 godina kasnije, u stvari u sebi čuvaju uh, isprepleteno niz svjedočanstava potpuno neovisnih usmene i dakle, pisane predaje i u tom smislu količina izvora koji svjedoče o Isusovoj povisnosti unutar konteksta evanđelja, tekstova povezanih s evanđeljima kao što su uh, dijela apostolska, poslanice i konačno uh, spisi dakle apostolskih otaca sa s početka drugog stoljeća, čini mi se prilično uvjerljivo obeskrijepljuju dakle, ove teze miticista. No, onda što se na kraju može zaključiti e, iz ovako jednog vrlo kratkoga pregleda e, ovome pitanju. E, broj glasova o tome je li Isus bio povijesna osoba ili ne, zacijerno ne može biti kriterij e, za nekakvu istinitost. Međutim, činjenica da vjerojatno 99,99% 99 stručnjaka koji se bave novim zavjetom i ranim kršćanstvom drži da je Isus povijesna osoba i to vrijedi i za ateiste, i za agnostike, i za skeptike, dakle i za vjernike, je dosta dobar argument u prilog tomu da ova miticističke pozicije su dakle stvarno jedna vrlo, vrlo rubna, problematična dakle pozicija. Uh, što se toga tiče, možda je najzgodnije za potop miticističkih teorija Oslonit se dakle, na argumente autora koji inače su nekršćani, dakle, poput recimo Barta Hermana, vrlo uglednog danas i uh, popularnog uh, zastupatelja, dakle, tih skeptičkih pozicija, ili recimo nedavno preminulog Morisa casey uglednog profesora, dakle, sa sveučilištom Nottinghamu, uh, čije ću riječi citirati, koji kaže, Uh, ideja da Isus iz Nazareta nije postojao kao povijesna osoba dokazano je lažna. Što više, ne prihvaća nitko ili ništa s bilo kakvim razumnim odnosom prema kritičkoj znanosti. Ona uglavnom spada u sferu fantazije ljudi koji su nekada bili fundamentalistički kršćani. Tada nisu vjerovali u kritičku znanost, a ne vjeruju ni sada. Ne mogu pronaći nikak dokaz da itko njih ima odgovarajuće profesionalne kvalifikacije. Evo, kao što sam već rekao, postoji zaista nekoliko stručnjaka koji zauzimaju ove pozicije, međutim, definitivno vrijedi Uh, ono što je utvrdio Bart Ehrman, dakle, u svojoj studiji kojom opovrgava, dakle, ove miticističke pozicije, uh, Did Jesus exist iz 2012. godine, koji u stvari kaže da pitanje jel nije, je li Isus postoji nije promašeno pitanje, pravo pitanje ostaje i ono tek otvara raspravu, uh, dakle, što je Isus stvarno naučavao i što možemo na temelju kojih svjedočanstava o tomu reći i koje zaključke iz toga izvući. Dakle, rekavši to, treba utvrditi naravno da rasprava o Isusu nije završena, nego u stvari time tek i počinje. I onda se sad otvara pitanje u tom širokom spektru između slike Isusa koja je sačuvala živuća crkvena tradicija, kako je oblikovana u evanđeljima i drugim tekstovima, uh, i onih pozicija skeptičkih koje na neki način dekonstruiraju dakle, tu tradicionalnu pripovijest. Uh, istovremeno sretna je okolnost da razvoj novih metoda istraživanja unapređuje ne samo poznavanje tekstova, nego i njihovog povijesnog konteksta. I s obzirom na stanje struke treba reći da neko crno-bijelo zaključivanje gdje bi nekakvi znanstvenici kritički bili negativno raspoloženi prema Isusovoj povijesnosti, a s druge strane vjernici naivno držali tu poziciju, bilo bi potpuno pogrešna. Međutim, kao i kod drugih važnih tema ovdje nema konsenzusa i istraživanja pojedinih knjiga, tekstova, njihovoga podrijetla i dalje se nastavlja. Skeptici poput Barta Rmana, ovdje spomenutog, također često predstavljaju svoju poziciju kao nekakvu znanstvenu nasuprot pozicijama kako on obično kaže konzervativnih kršćana ili nekakvih vjerski fundamentalista, međutim, zaista u stvarnosti autori s obje strane dakle, toga spektra zauzimaju različite pozicije i s obzirom na vjerodostojnost pojedinih dijelova dakle, i slojeva Evanđelja, s obzirom na vrijeme nastaka Evanđelja i naravno onda na sliku Isusa koji iz toga proizlazi općenito može se reći da ova rasprava vidljivo više pogađa protestantski svijet od katoličkoga međutim naravno s obzirom na radikalnost ovakve pozicije ona se svakako tiče i katolika no, um, ako vjernicima vjera kao što neki znaju tvrdi zna zamučivati pogled, sasvim je jasno na temelju ovoga pitanja da i oni koji se predstavljaju kao nevjernici uh, na jednak način za svoja uvjerenja dakle, su skloni uh, na neki način zamagljivati dakle, ove pozicije koje proizlaze dakle, iz znanstvenog istraživanja i to je nešto što je vrlo lako utvrditi dakle, ako promotrimo bilo koga od zastupnika ovako radikalnih ideja. Um, Dakle, možemo reći da je utvrđena činjenica Isusova postojanja i traga koje je stavio među suvremenicima, preko njihovoga svjedočanstva po crkvi i dalje na neki način podcrtava važnost i dramatičnu poziciju koje Isusova pojava i njegov nauk imaju u temeljima dakle naše civilizacije u tom smislu evo završio bih opet poznatim riječima bleza paskala koje mi se čine ovdje prikladnima a to je da u vjeri kao i mnogim drugim stvarima dovoljno je svjetla za one koji žele vidjeti a istovremeno dovoljno mraka za one koji ne žele tim riječima lijepo vas pozdravljam do sljedeće povijesne četvrtine